Izgubljen je u milijardama evra i dolara dugova koje je napravio na štetu države i naroda, obsednut je megalomanskim idejama, uveren je da će otići u istoriju kao faraon, uplašen je smrtno da će posle njega Srbija stati. A u zaleđeno od straha da će njegov lažni, šareni svet nestati, da će lanac njegove pljačke biti prekinut. To je Avučić, predsjednik države Srbije, koji se nikad nije držao ustava ni podele vlasti na sudsku, zakonodavnu i izvršnu. Pozivao je na jedinstvo vlasti i tako uveo diktaturu. Sad je na kraju te avanturi. Iza sebe ostavlja haos i dugove. Pred njim je težak slom sa dužeg spiska prestupnika, kriminalaca, mafijaških grupa i mafijaških bosova, koji su od osnivanja Srpske napredne stranke ulagali novac i druga sredstva u projekat Vučić u političko uspjenje te slabe, nemoralne i poremećene ličnosti, što je bio svojevrstan poslovni rizik, većina njih su i danas poverioci i vladajućeg režima i njegovog vođe. Ono što je budućeg diktatora preporučilo mafiji, to je njegov kukavičluk i podanički karakter, koji su žestoki momci sa lakoćom prepoznavali. Tako su se među istaknutim investitorima, osim onih stranih koji su čitav projekat pokrenuli, našli i danas dobro poznati poslovni ljudi sa kriminalnim pedigreom Zvonko Veselinović i Milan Radojčić, stariji brat Vučić, Andreji sa Veselinovićevim je postao najbliži prijatelj. A prema saznanjima dobro upućenih lica, službenih i neslužbenih, njih dvojca su zajedno postavljali direktora fabrike za municiju i oružja, bezbednost i složeni sistemi. Veze Veselinovića i državnog vrha i bliski privatni i poslovni odnosi sa Andrejom Vučićem nisu nepoznati javnosti, međutim Veselinović i njegov kum Milan Radiočić, potpredsjednik srpske liste s Kosova. I dalje se u krugovima nekoliko zapadnih obaveštajnih službi smatraju odgovornim ili ih među odgovornima za ubistvo srpskog političara iz kosovske Mitrovice, Olivera Ivanovića. Veselinović i Radojčić već duže su pod sankcijama Sjedinjenih američkih država. Detaljniji razlozi za to su opširniji od onoga što je u domaćim medijima objavljeno. Treći čovjek koji je sa zvonkom Veselinovićem i rođenim bratom Aleksandra Vučića viđen u druženju na koponiku u zimu 2014. godine bio je izvesni Goran Bojović, Kolega Andreja Vučića iz Zavoda za izradu novčanica i član upravnog odbora sdp a ključne državne firme za izvoz oružanja i vojne opreme. Kad su istražni organi Sjedinjenih američkih država našli šta su tražili, Veselinović je osim ilegalne trgovine robom i narkoticima stavljen pod sankcije vlade Sjedinjenih američkih država i zbog trgovine oružijem. Veselinović u saradnji sa Andrejem Vučićem i Bojovićem postavio je svoga direktora fabrike za municiju i oružja. U pitanju je javnosti nepoznati Ognjen Oliverić, direktor čerke firme Estepera, bezbednost i složeni sistemi. Oliverić je suvlasnik firme Invictus Media, koja je Aleksandru Vučiću i Srpskoj naprednoj stranci uplatila milione u predizbornoj kampanji 2014. godine. U prostorijama te firme su se također fotografisali Veselinović i Andrej Vučić. Lagao je Aleksandar Vučić tvrdeći da je finansiranje tadašnje kampanje SNS-a bilo u skladu sa zakonom. Agencija za sprečavanje korupcije je pokrenula prekršajni postupak protiv sns za kampanju iz 2017. godine. I to zbog sumnje za pranje novca. U krugovima oko Aleksandra Vučića je nepristojno pitati odakle je taj novac. Važno je da ga ima koliko god treba ali baš takav novac je i doveo odlazećeg diktatora u situaciju da ga gore pomenuti poverioci i mnogi drugi manje poznati ili javnosti potpuno nepoznati, prate kao deveri kad prate mladu na venčanje. A Vučić se jeste venčao za mafiju, može biti i u nadi da to bude brak iz koristi koji može brzo da raskine, ali... Život sa podzemljem i nije život, to je trajna veza, pogrešan je izbor i put u Nigdinu. će Vučić možda i mali deo mafije sa njim, ali ne i čitavo podzemlje. To je paralelni svet sa svojim pravilima i čitavo društvo, najmanje jedna generacija treba da promeni odnos prema sebi, da bi to zlo otišlo na marginu. A Vučić i njegovi investitori samo su deo tog antisistema. Vučić njima duguje, oni su nešto naplatili, nešto i dalje potražuju. Kad vođa kaže ne dam ovoga ili ne dam onoga, on zapravo nudi zaštitu kriminalu, prebijav dugovanja, smanjuje obavezu i slično. Privatni dugovi Aleksandra Vučića malo su poznati široj javnosti, a i on ih je zaboravio ili ih je namirio proteklih 11 godina njegove lične diktature kroz razne koruptivne kompenzacije i imenovanja, ali i druge kriminalne poslove. Kako se ovaj sumanuti čovjek od siromašnog potrčka Vojislava Šešelja pretvorio u šefa političko-finansijske mafije, koji duže od jedne decenije neometano teroriše, pljačka, korumpira i zastrašuje Srbiju. Kako su on, njegova familija, kumovi i prijatelji za deset godina postali milijarderije kako je čovjek koji nije imao novca da plati mjesečne račune, postao onaj koji danas diktira cijenu svega i kompletan život u zemlji koju je za tuđ račun porobio. A počeo je kao pozajmljivač. Dugovi su se gomilali, strahovi također. Kad se 2012. godine dokopao apsolutne vlasti, spisak onih koji su uložili u njega bio je znatno duži od onog za koga se zna gdje ima tek nekoliko multimilionera takozvanih tajkuna, među kojima je bio i Miroslav Mišković, koga će kasnije strpati u zatvor i američki ambasador William Billy Montgomery, koji mu je davao novac iz crnog fonda američkih obaveštajnih službi. Svi drugi koji su mu davali novac, a bili su ispod radara, kao anonimni darodavci, za svoje novčane prilogi nisu za početak dobijali ništa osim eventualnih funkcija u stranci. Ali i to se kasnije ispostavilo kao kurentna roba, naplativa u lancu korupcije koji se širio kao katolički vlanac Svetoga Antuna. Zato su danas među najbogatijim ljudima Vučićevog mafijaškog političkog preduzeća njegovi bivši poverioci često i klasični zelenaši čije firme i kompanije danas haraju Srbijom i čitavim regionom. Zbog nekih od tih zelenaša koji po prirodi posla nikada nisu dovoljno namireni, Vučić i danas ne spava kako treba i onih par sati za koje tvrdi da spava. Oni koji ga dobro poznaju iz ranih perioda srpske radikalne stranke tvrde da je dobio oblike insomnije, bolestivne spavanja zbog stalnih dugova koje je imao. Neposredno uoči dolaska njegove srećne zvezde kad je pala odluka Anglo-Američke obaveštajne zajednice da pripitome radikale osim Šešelja kako bi sa nekom novom narodnjačkom strankom navodno rešavali pitanje Kosova. Osvanuo je veliki naslov u jednom beogradskom dnevnom listu gdje je pisalo Vučić dužan 150.000 dinara za telefon bi 15 mjeseci nije plaćao. Priča počinje porukom koja se čula sa Vučićevog kućnog fiksnog telefonskog broja, broj koji ste pozvali nije dodeljen pretplatniku. Zapravo, broj tadašnjeg generalnog sekretara Srpske radikalne stranke Aleksandra Vučića i tadašnjeg zamjenika šefa poslaničke grupe Srpske radikalne stranke u Republičkom parlamentu više nije bio u funkciji. Šta se zapravo dešavalo? Naime, Telekom Srbija je oduzeo kućni telefonski broj Vučić Aleksandra zbog neizmirenog telefonskog računa u iznosu od tadašnjih 150.758 dinara, koji nije platio od januara 2003. godine. Sa neplaćanjem je nastavio i u 2004. godini sve dok mu Telekom u martu te godine nije potpuno demontirao telefonsku liniju. Zanimljiva je i izjava tadašnjih telekomovih službenika, koji su u izjavi za medije naglašavali da se radi o ekstremnim slučajevima, koji su veoma redki, jer treba da prođe više od tri meseca da bi oni nekome oduzeli telefonski broj. Tadašnja direktorka sektora za razvoj klijenata Natalija Jegdić pričala je da se Telekomu javljaju mnogi korisnici koji trenutno nemaju novac da plate račun i da se sa njima uvek postigne dogovor da taj račun isplate u nekoliko rata, bez isključenja linije. Ali, ne i sa Vučić Aleksandrum. Jegdić je, objašnjavajući slučaj, dodala i ovo ponekad dogodi da neka firma ili osoba naprave ogroman račun, ali sa većinom njih postignemo dogovor. Aleksandar Vučić nas ignoriše, tako da smo morali da primenimo redovan postupak. Oglasio se tada je imenovani visoki funkcioner Srpske radikalne stranke, navodeći kao razlog neplaćanja telefonskih računa veoma niska primanja u Skupštini Srbije. A prečutao je da je u dug upao zbog kampanje za parlamentarne izbore koja mu je propala. Ipak, Vučić se trudio da objasni, reći je o dijaspori. U nekoliko navrata sam zvao Čikago, pa sam napravio ogromne račune, ali i Republiku Srpsku, mnogo mobilnih telefona, žalio se Vučiću u javnosti. Ali niti je dobio pare iz Čikaga i Republike Srpske, niti je imao čime da nadoknadi minuse u kućnom budžetu. Bili su to teški dan za njega. Naviklog još od sredine 90-ih da mu stranka plaća ili sponzori, budžet skupštine i sl. Pričao je na sve strane kako poslanička plata mjesečno izađe na 38.000 dinara, a plata 25.000 dinara i uz dva paušala dođe do 38.000 dinara. A to nije dovoljno jer poslanici imaju mnogo veće izdatke nego ostali građani a plate nisu dovoljne da ih pokriju. I drugi poslanici imaju slične probleme, ali, eto, baš sam ja isplivao ovom. Navodno je te godine učestvovao u eksperimentu koji je podrazumevao da mesec dana živi od prosečne plate u Srbiji vi tada 12.000 dinara, pa je izjavio tek tada nisam imao od čega da platim. Ali se bar nisam folirao kao neki da je moguće živjeti sa 12.000 dinara. Ubrzo mu je financijska situacija bila dodatno otežana jer mu je na sjednici administrativnog odbora potvrđena i opomena zbog koje je morao da plati još 3000 dinara. Ali uskoro će doći njegovo spasenje već 8. septembra 2008. godine Tomislav Nikolić sa nekoliko desetina dotadašnjih članova Srpske radikalne stranke formira poslaničku grupu Napred Srbijo iz koje je nastala Srpska napredna stranka, a u koju je Vučić prešao mjesec dana po njenom formiranju neposredno prije toga on i nikolić su na jednom sastanku u kabinetu tadašnjeg predsjednika srbije borisa tadića i njegovog šefa kabineta sive eminencije miodraga rakića te američkog ambasadora vilijema bilija Montkomerija prešli crtu i ušli na budžet euroatlantskih obavještajnih fondova kako tada tako i danas Tadić to danas neće reći, ali je tih dana bio pozvan iz Brisela na sugestiju iz Sjedinjenih američkih država da preda vlast. U međuvremenu se ovaj projekat tzv. zapadne alijanse pokazao izuzetno uspešan, pa je bez ikakvog rata, bez vojne intervencije Srbija poražena na svaki način. Pre svega ekonomski i politički, zadužena je kao nikada u svojoj historiji. Današnji ukupan dug Srbije s polja i iznutra prešao je 70 milijardi evra sa daljom perspektivom zaduživanja i stoprocentnom tapijom stranih banaka i raznih klubova poverilaca na svaki pedalj državi. A samo deceniju ranije Nikolić je pričao o 100 milijardi evra investicija u narednih deset godina da bi se ispostavilo da je u tom periodu Srbija stigla skoro do 100 milijardi evra duga. To su suštinski rezultati Vučićeve politike i politike koju je preko njega sprovodila Euroatlanska alijansa, ali arapski i kineski ideolozi širenja na zapad preko svojih banaka i fondova, koje će u ovom slučaju generacije Srba, dok ih bude bilo, otplaćivati. Smatra se da su privatni poverioci Aleksandra Vučića i njegovog režima znatno opasniji od regularnih poverilaca sa finansijskog tržišta. Danas, na kraju 2023. godine, najveći poverioci javnog duga Srbije su investitori u euroobveznice koje je emitovala država i njima se duguje oko 10 milijardi evra, što zvanično pokazuje najnoviji izveštaj Uprave za javni dug Srbije. Drugi na listi najvećih poverilaca su investitori u državne dugoročne hartije emitovane u dinarima. A to će u momentu dospeća biti blizu 10 milijardi evra javnog duga. Srbija, po kreditima stranih vlada, duguje oko 5,5 milijardi evra, a kineskoj eksport-import banci Eport-Import import Bank of China 2518 milijardi evra ali ovo je samo vrh tabele. Doslovno svaka pomoć v koju građani Srbije dobijaju direktno dolazi iz tih i drugih zaduženja, a time se finansiraju i svi veliki projekti koje ova vlast realizuje, od izgradnje puteva do ludosti zvane Beograd na vodi nacionalni stadion i drugi stadioni. A kako izgleda i sadašnja kupovina glasova koja je u toku, košta će blizu 800 miliona eura. Ko ne veruje neka izračuna koliko je to novca za džake i studente odobreno. I odakle, pa pomnožiti sa brojem đaka i studenata u Srbiji. Uz to svakako sabrati novac kojim će Vučić da plati svaki glas u Srbiji. Pa se onda postavlja pitanje da li je građanin Srbije najkorumiraniji građanin europe Postoji li još neko osim braće u regionu koji su spremni da prodaju veru za večeru i to u ovolikom broju? Za koga? Za diktatora, beskrupuloznog, iskompleksiranog, osvetoljubivog, podmuklog i opasnog. Kad ne bi živeli u strahu i kad bi mogli da se izjasne iskreno, ljudi u Srbiji žele normalan život sa pristojnim platama i penzijama, umjesto državne pomoći život u normalnoj zemlji bez podivljale inflacije, nasilja, kriminala i korupcije. Bez Vučića i njegove mafije, bez lažnih udbaških stranaka, bez bolesne propagande i bez opasnosti da će ih neko proganjati što žele samo normalan život. Da bude jasnije, javni dug nastaje kada država ima rashode koji su veći od prihoda, a Vučićev režim je uspeo za nepunih 12 godina da zaduženje Srbije poveća za neverovatnih 127 odsto. Uz otplatu nekih dugova on je dramatično za skoro posto odsto preciznije – 98,87 odsto veći nego 2012. godine. Podsjećanja radi, javni dug je na kraju septembra iznosio oko 35,2 milijarde evra, dok je 2012. godine kada su naprednjaci došli na vlast, on bio 17,7 milijardi. U odnosu na 2012. godinu kada je spoljni dug iznosio 25,6 milijardi evra, u martu 2023. godine stigao je 43,6 milijardi eura, što je rast od oko 18 milijardi evra u posljednjoj deceniji. Za posljednji godinu dana, samo od prvog tromeseća prošle do prvog tromeseća ove godine, spoljni dug je povećan blizu 7 milijardi eura. Dakle, to će u martu 2024. godine tim tempom dostići 15 milijardi eura. Za samo dve godine. Srbija je oglodana do kosti. Užas koji je čeka otkrivanjem svih vučićevih investicionih ludila, megalomanskih zaduženja i stvarnog stanja stvari, rastera će iz ove zemlje još najmanje pola miliona stanovnika – koji već danas ne mogu da podnesu troškove osnovnih potreba za život. Zagrebački dnevnik, jutarnji list, a i neke televizijske stanice u Hrvatskoj prenele su ovih dana ogorčene izjave bivšeg potpredsjednika Đinđićeve vlade, dr. Žarka Koraća, koji je rekao znam ko Vučića financira, a nisu Rusiki, i kako proživljava predizbornu kampanju. Izgubit će Beograd, to što Vučić radi je protivno ustavu, on više nije predsjednik svoje stranke, pa se postavlja pitanje zašto je u kampanji stranke čiji nije predsjednik. On čini nešto što do sada nije radio, on deli novac, svakom srednjoškolcu nešto manje od 100 evra, penzionerima 170 evra, a mnoge penzije su manje i socijalnim slučajevima 90 evra. Niko ne zna kako, a nije predsjednik vlade. Trenutak je da se pogleda kako je Vučić sa lakoćom uspeo da korumpira i Vojislava Šešelja, svog političkog stvoritelja, te kako ga je, uprkos godinama, bolestima i potrošenoj destruktivnoj energiji uvrstio u koaliciju SNS-SPS. Naime, Vojislav Šešelj je po povratku iz Haškog zatvora bio spreman za obračun sa izdajnicima iz svoje stranke Nikolićem i Vučićem, ali ga je dobra ponuda sprečila u tomi. Brzo se vutišao. Pa je čak i hvalio Vučića kao sposobnog i veštog sa medijima. Vučić je brzo shvatio da mu je Vojslav Šešelj najopasniji poverilac, jer osim svojih potraživanja, mogao je da okupi oko sebe čitav konzorcijum onih kojima je dužan. Pre svega, kriminalne grupe, batinaše koji su mu se našli na usluzi kad je trebalo paliti američku i nemačku ambasadu u Beogradu, ali i kad je trebalo prebijati na ulicama Beograda Tadićeve pedere i kad je trebalo tući na stadionima svakoga ko skandira Vučiću pederu. Tako je Šešelj odmah namiren sa nekoliko miliona evra, a onda i redovno koliko treba. Od tada do danas se svašta desilo. Zahvaljujući Vučićevoj nesebičnoj pomoći, Šešeljev sin Aleksandar je postao i član Evropskog parlamenta kao narodnjačke političke struje iz Srbije novac je učinio svoje pa je šešelj omekšao. A ne tako davno, nakon dolaska iz Haga, ovako je govorio, Tomislav Nikolić je bio častan i pošten čovjek. Vučić je bio skroman i pošten čovjek. Nisu uvek bili ovakvi kao danas. Kada su bili sa mnom, bili su neuporedivo drugačiji. Čovjek je po svojoj prirodi kvarljiva roba prema njima je prvo počela ofanziva, ljubaznost i laskanje. Tako su Nikoliću počeli da govore da je pametan. Sposoban i u jednom trenutku on jadan poveruje da je pametan i sposoban. Onda krenu velike pare. Pare su davali stranci, davao je Đukanović, davao je Mišković i mnogi drugi tajkuni. Tomislava Nikolića ranije nije imao ker za šta da ujedi. Danas zida na sve strane, nema gde ne zida kuću ili stan. Crkva u Bajčetini košta 1 milion 350 evra. Misli da će na taj način skinuti svoj greh. Bog se ne može podmititi. Takvi su ljudi ponikli iz naših redova i mene je zbog toga sramota. Nikolić i Vučić su pobedili jer su tako htele zapadne zemlje, ali su u ovom trenutku i njih dvojica odbačeni što se vidi iz nastupa stranih diplomata i pisanja štampi. Vučić je potpisao briselski sporazum. Tomislav Nikolić je došao do fakultetske diploma na kriminalan način, a da nikad nijedan ispit tamo nije polagao. Svako krivično delo koje izvrši predsjednik je kršenje Ustava. Vučićeva vlast nema nikakvu ekonomsku politiku. Za 12 godina vladavine dosta državni javni dug je stigao do 40% BDP-a. -ja. Za dve godine srpske napredne stranke stigao je na 60% BDP-a. -ja. Oni su se za dve godine zadužili 50% od onoga što su se žuti zadužili za 12 godina. Ako imate u vidu da su žuti prihvatili neke dugove sefere FRI, onda je SNS zaduživanje bilo još veće. 2004. godine saznao sam da se Vučić sastajao sa Mortonom Abramovićem, američkim diplomatom koji je usko povezan sa Cijom. To je bio početak Vučićevog vrbovanja. Nikolić i Vučić išli su tajno kod Tadića. Još češće je Nikolić nego Vučić. A Vučić je nabavio neku aparaturu za snimanje telefonskih razgovora od 35.000 evra i slušao telefone svih ljudi iz stranki. Tako je slušao razgovore Nikolića sa Tadićem, stavljao to na papir i svaki put mi to donosio da pročitam. Da li vam deluje neverovatno? To je bilo u leto 2008. godine Dragan Šutanovac je posle pričao našim poslanicima kako je hteo da napravi šalu kad su Nikolić i Vučić sedeli u kabinetu kod Tadića, pa je odmah sa vrata zabrinutog izraza lica rekao upuštaju šešelja. Sad sam dobio informaciju. A ova dvojica kao da su u zemlju propala, kako? Šta? kao da su najstrašniju vest na svetu dobili, kao kometa da je negde udarila. Dragan Todorović, bivši predsjednik izvršnog odbora Srpske radikalne stranke, je bio spreman da predsjednička ovlašćenja prenese na Vučića, samo da ostani. I on je to meni rekao. Ja njemu odgovaram, jesi li ti lud, sada je prilika da se i Aleksandra Vučića otarasimo, a ne da ga zadržimo. On će nam odneti stranku za nekoliko meseci. Vučić je preko Pinka i drugih televizija forsirao priču da je on ključni čovjek koji se još nije izjasnio. Kao, on je ključni čovjek. On uopšte nije bio ključni čovjek. Ključni operativac je bio Boris Stadić i ovi iz američkih i drugih zapadnih službi. U Vučiću ima nešto manično. On radi kao mašina, radi neprekidno. Stalno mu je telefon u ruci, prebacuje dva, tri telefona, zove ovoga, zove onoga, interveniši. I to mu je postao način života odavno. Čovjek koji danas živi u paničnom strahu i gleda u svojih devet monitora, čita službine i intrigije, gleda njihove došničke podvige u videoprodukciji, prebraja svakog dana broj glasača, gleda rejting, već je uništen. Izgubljen i poražen. I to je sad glavno pitanje, hoće li Srbija imati koliko toliko zdravstveno spremnog Aleksandra Vučića kao bivšeg diktatora, da mu javno sudi za sva zla koje je naneo državi i narodu. Hoće li se sam braniti ili će mu biti potrebna četa advokata? Hoće li, kad dobije reč, izjaviti i časni sude, ja jesam lud, ali sam sve radio za dobro države i naroda? Objavio Nikola Vlahović.